A sad čovjek kojeg strastveno mrzi desnica u cijelom svijetu, čovjek koji je tobože doveo izbjeglice u Europu, tajni vladar svijeta, koji među ostalim uređuje i Direkt, jer što smo mi nego Soroševci i Soroševi plaćenici. Današnja tema je George Soros, milijarder koji je mnogima postao baba roga i krivac za sve. Svoje bogatstvo na upravljanje dao svom sinu Aleksandru. Ana Trcol. On je kriv za pandemiju, europsku izbjegličku krizu, a bio je ni više ni manje nego nacistički časnik. Teorije zavjere koje prate Georgea Sorosa su i domišljate i dugotrajne. A da je glavni zakulisni zlikovac možete čuti i u Europi, i u Aziji, i SAD-u. Glavna meta desničara možda će sada postati 37-godišnji sin Aleksandar Soros, koji preuzima vođenje njegova filantropskog carstva. U intervju za Wall Street Journal potvrdio da će se fondacija Otvoreno društvo kretati u sličnom smjeru koji je već zadao njegov otac. On je omogućio tolike sveučilišne karijere, zaslužan je za napisane tolike knjige, zaslužan je za otvaranje svijeta onima koji su bili u istočnoj Europi, ali i upoznavanje zapada sa istočnom Europom. Otvoreno društvo 1979. krenulo je dijeliti stipendije istočnoeuropskim disidentima za školovanje na zapadu, ali financirali su crnce studente u Južnoj Africi za vrijeme apartheida. Poslao je i 50 milijuna dolara u opkoljeno Sarajevo. Glavni je financijer demokrata u SAD-u, slovi za intelektualca među milijarderima, a i dobrog poznavatelja tržišta. Početkom 90-ih zaradio je milijardu dolara kladivši se protiv britanske funte. It has made it to some extent possible because it has increased my financial resources. No desnica vidi nekog potpuno drugog Soroša. Kad bi sumirao njegovo djelovanje, rekao bi da sve čini da potkopava temelje zapadne kršćanske civilizacije. To vidim kao jedan obrazac njegovog ponašanja. Nije to ništa neobično. Danas ga mrze i DeSantis, i Trump, i Elon Musk. We must reject Soros-backed prosecutors who refuse to enforce the law. With the radical left, George Soros. Svako će s desnice već naći svoj razlog. Nije 90. godina skrivao prezir prema bivšem predsjedniku Tuđmanu. Vidio ga kao zapravo veliki problem u Hrvatskoj i veliki novac je uložio u stvaranje NGO scene da bi zapravo potkopali tada Tuđmana. A posebno ga ne voli Viktor Orban, mađarski premijer, nekad i sam Sorošev stipendist, kasnije iz Budimpešte potjerao Soroševo sveučilište. Mert ha beengedjük a migránsokat, akkor nem csak a fideszeseknek kell velük együtt élni, hanem minden magyar embernek, és ez fölülírja. Engemet nem tud elérni, de az ottaniakat, Magyarországot ő kihasználja. Za Hrvate Soros, Amerikance Soros, a Mađare Soros, njegova zaklada podržala je reforme za liberalizaciju gospodarstva, demokratizaciju, zaštitu manjina i izbjeglica. Kad kažete u Hrvatskoj Soroševac, onda ta kritika sa negativnom konotacijom dolazi od onih koji su bazično protiv vrijednosti koje je Soroševo Otvoreno društvo promoviralo, a to jest ideal otvorenog društva, slobodnog izbora, slobodne misli i nekoga tko nije antisemit. S 92 godine Soros napušta fondaciju, ali sigurno neće nestati iz komentara društvenih kroničara Facebooka. Naći će se tu mjesta i za sina, koji se već fotografirao s Kamalom Harris, a posebno je naglasio podržavanje rodne ravnopravnosti i prava na izbor. Opisao se više politički od oca, tako da nova runda obračuna uskoro počinje.